kad započinjemo s ovom tribinom, molio bih naše mlade da započne s pjesmom. Kad sve utihne i glazba prestane, tebi dolazi. Želim donijeti nešto posebno što te raduje. Više od same pjesme, nešto mnogo druge, donosim tebi na dan. Ronit ćeš dušu moju, vidiš srce moje, kucali ono za tebe. Dolazim ponovo bliže tebi, jer važan si ti, Isuse. Oprosti, Gospode, za sve drugo, jer važan si ti, Isuse. Dolazim ponovo bliže tebi, jer važan si ti, Isuse. Oprosti, Gospode, za sve drugo, jer važan si ti, Isuse. Bježi kralju moj, neizrecivo, si vrijedan ti. Sebi bezvrijedan, sebe predajem, da te proslavim. Više od same pjesme, nešto mnogo druge, donosim tebi na dan. Ronit ćeš dušu moju, vidiš srce moje, kucali ono za tebe. Dolazim ponovo bliže tebi, jer važan si ti, Isuse. Oprosti, Gospode, za sve drugo, jer važan si ti, Isuse. Dolazim ponovo bliže tebi, jer važan si ti, Isuse. Oprosti, Gospode, za sve drugo, jer važan si ti, Isuse. Više od same pjesme želim ti dati. Ronit ćeš dušu moju, ti tražiš srce. Važan si ti, meni važan si ti, meni važan si ti, Isuse. Dolazim ponovo bliže tebi, jer važan si ti, Isuse. Oprosti, Gospode, za sve drugo, jer važan si ti, Isuse. Dolazim ponovo bliže tebi, jer važan si ti, Isuse. Iz Evanđelja po Mateju. Kad je ušao u Kafarnaum, pristupi mu satnik pa ga zamoli: Gospodine, sluga mi leži kod kuće uzet, u strašnim mukama. Kaže mu: ja ću doći izliječiti ga. Odgovori satnik: Gospodine, nisam dostojan da uđeš pod krov moj, nego samo reci riječ, izliječen će biti sluga moj.
da i ja, premda sam čovjek pod vlašću, imam po sobom vojnike, pa reknem jednomu ide i ode, drugomu dođi i dođi. A sluzi svomu učini to i učini. Čuši to, zadivi se Isus i reče onima koji su išli za njim. Zaista kaže vam, ni u koga u Izraelu ne nađoh tolike vjere. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Čudotvorna Gospe Sinjska, moli za nas. Dobro večer svima. Nadam se da se čujemo. Jednostavno, osjećam se lijepo kad razmišljam o Isusu. Kada idem na svetu misu, kad sam bez grijeha, što nažalost i nije uvijek slučaj, ali zato imamo svetu ispovijed. Trudim se da u mom životu bude što manje grijeha, jer tada osjećam kako sam bliže Bogu. Zato vjerujem, ispunjen sam i sretan što sam svjedočio Isusa Krista i što sam svjedočio, barem se nadam, prave vrijednosti. To je moja osobna najveća pobjeda. Sretan sam što to malo vjere u sebi mogu izreći i dati. Bogu Božije, a Caru carevi. To me jako veseli, da ne zaboravim tko sam i tko mi je nešto dao u životu. A Bog je dao i Bog je uzeo. Trebam to svjedočiti svaki dan i vjerujem da je ispravno. Ovo su riječi čovjeka kojeg više manje svi znate, nalazi se u ovoj prostoriji pred nama, to je Željko Babić, trener Hrvatske rukometne reprezentacije. Kada su mnogi otpisali mogućnost bilo kakve medalje na Europskom prvenstvu u Poljskoj, dogodilo se čudo. Sve je kulminiralo opjevanom +11 pobjedom protiv domaćina, nakon koje je među ostalima zahvalio svojem prijatelju Isusu. No sportski uspjeh, čudo u Katovicama, kasnije i trijumf protiv Norveške u borbi za 3. mjesto, vratili su radost hrvatskom narodu. Hvala vam u ime svih sinjskih pramaša, mladih rukometaša iz Sinja i ljudi dobre volje što ste večeras među nama. Molim jedan pljesak za Željka Babića. Slabije čuje. Ovdje ga malo bolje. Dobro se čuje. Uzmi ti rukom to. Ok. Jasno da se ja moram zahvaliti Antoniju s kim sam razgovarao i jasno Vladijanu kao glavnom ovdje. I zahvaljujem se vama što ste došli ovdje i jasno da se zahvaljujem što navijate za Hrvatsku. To su velike vrijednosti, prave vrijednosti koje ne smijemo zaboraviti nikad u životu. Ja vam se još jedanput zahvaljujem što ste mi dali mogućnost da svjedočim, da kažem istinu, jer rečeno je dobili smo besplatno, trebamo i dati besplatno. Tako da ja ću probati večeras sažeti ukratko svoj život. Probat ću se dotaknuti naših temeljnih vrijednosti životnih i na kraju malo i sportskih, jer mislim da je puno bitnije za nas, za čovjeka naše vrijednosti, nego sportski rezultati. I sam sebi kažem da moram biti oprezan što ja postajem kao trener, a ne što sam postigao u životu. Tako da mislim da centar mora biti Isus
njegove vrijednosti i da mi moramo razmišljati svakim danom da li smo mi njegovi prijatelji. Evo ovako, to je ovako jedan kratki uvod, ja ću probati sažeti to sve u jednu moju kratku životnu priču, obitelj, vjeru, posao moj koji obavljam trenutno, nadu, životnu, hrabrost. Vidjet ćete tokom mog razgovora što sam ja sve prolazio u ovom svom kratkom životu i kratkom djelovanju. Otac 3 djece, kao i vi vidim da ima tu starih ljudi, ni više ni manje, ni bolje ni loši sa svojim životnim problemima, sumnjama i osumnjavat ću kratko se osvrnuti, nadam se, koji imam svaki dan i ne sramim se toga. Živim u Sumpetru, inače sam rodom iz Neretve, što je možda važno za reći je to da je u mojoj kući su i dominirane molitve. Tako da, ajde recimo tako je normalno da ja sam naslijedio svoju baku i djeda, oca i majku i da ja, ono što se kaže, mirne duše mogu doći na grob njihov i pomoliti se. Znači, išao sam u crkvu kao netko koji potiče iz obitelji, morao sam ići u nedjelju na misu, roditelji su me tjerali. Danas vidim da je to bilo dobro i da je to imalo smisla, jer je to velika vrijednost, to smo rekli. Bio sam ministrant i normalno da je sudu teško bilo probuditi, bila je misa 8 sati, nije bilo kao i danas mogućnost odlaska na, ne znam, 3 ili 4 svete mise. Bilo mi je jako teško i nije mi se baš dalo nići, da budem iskren. I nisam baš imao ni koncentraciju ako nisam ministrirao, ako bi bio u prvim redovima, jer nas svećenik nas je tira da budemo u prvim redovima, don Ljubo Podržić, a poslije je bio don Ljubo Pavić, moji vjeroučitelji. I nije bilo lako zadržati koncentraciju, bio sam nemiran i volio sam pričat. U principu tako jedno dijete koje nije baš imalo mira, ja bi se danas tako stavio u kvadrat. I sve je to bilo dobro. Rekli su mi, znači, imamo i krizmanika ovdje i lipo se, išlo se na vjeronauk, morao se ići na vjeronauk da bi dobio svetu krizmu. Primio sam svetu krizmu, darove Duha Svetoga, dotaknut ću se malo i toga, nadam se da neću zaboraviti poslije kao jedan važan segment, mislim, naše vjere i jedna mogućnost velika koju nam Bog daje na raspolaganje, jedan veliki dar. Ja se ispričavam našim fratima ako kažem nešto krivo, ja nisam teolog, ali volim Duha Svetoga. Evo, baš ga volim. Malo preskačem to sve, pričam ono kako osjećam i u zadnje vrijeme moram biti iskren, osjećam slabost ljudsku i baš mi je potreban Duh Sveti i šta ću, molim, tražim, kucam i nadam se da će Bog biti milostiv, a ako ne bude milostiv, svi će se on jednog dana. Ima vremena. I bilo je sve u redu, znači sveta krizma. I ja sam otišao sa 16 godina u Zagreb. Ovo je jedna dobra poruka, znači možda prva koja inako ima smisla. Je po pitanju rada, hrabrosti i vjere. Dolazim iz siromašne obitelji i ja sam silno želio imati biciklu. Znači ja sam dijete 72. godište, roditelji siromašni i otac mi nije mogao kupiti biciklu. Ja sam tako bio neloš rukometaš, ljevak, tako karakterno, nepredvidljiv, tako bi sebe rekao za sebe. I jednog dana ja sam rekao, čača, nema problema, ako ti meni ne možeš kupiti bicikla, kupi sam. Danas bi poručio mladima da budete hrabri i da vjerujete. I da slučajno ne budete ljuti na vaše roditelje ako oni nešto ne mogu ispuniti. Evo, to je sigurno jedna
ovako zanimljiva rečenica koja ima svoju dubinu i zato ću još jedan ponoviti. Ne smijete biti ljuti na vaše roditelje. Ako oni nešto što vi mislite da trebate imati, ne mogu kupiti. Više se fokusirati i razmišljati o ljubavi i ono što oni vama daju. A vas malo zaslipi to materijalno što ima cijeli razred i onda ne vidite u principu koliko je i njima žao što oni to ne mogu napraviti. I ja ti krenija u Zagreb, polako u zatoru, spakira se i dolazimo u trenutke kada je sve lijepo, kada sve sija, kada se osjećate važni i mislite u principu da ste postali važan i da ste uspjeli u životu. Znači, tipična prevara, tipična klopka današnjice. Znači, sve stvari koje su bile van mene su me činile radosnim. A znamo dobro da je radost u nama, u našem srcu. Naravno da sam ja upao u tu klopku i predstavljajući crkvu, što je iz današnjeg kuta izgubljeno vrijeme i sigurno bi bio danas bolji čovjek nego što jesam da nisam propustio to vrijeme. Neka sreća Božja što je Bog strpljiv, čeka on, doći on mi. Sad je samo pitanje kada. Evo. I dobro, i ja sam dakle napravio tu, okrenuo sam svoj život iz jedne dobre tradicije roditeljske, iz dobrih navika sam prešao u masu. Što je radila masa, ja sam to isto radio, što nije bilo ispravno. Izgubio sam svoju vrijednost, izgubio sam pripadnost obitelji, izgubio sam pripadnost crkvi, katoličkoj vjeri i izgubio sam sve ono što su mene moji roditelji učili i moji svećenici. I tu je došao jedan veliki vakuum. Normalno je, danas mi je to jasno, da su došli životni problemi i životne sumnje. I normalno da sam ja isto odlazio u kafiće, imao sam naviku i čekao da se nešto desi. I jasno da se ništa nije desilo. Desilo se loše. I ja sam tako igrao rukomet, igrao i nije to išlo kako je trebalo ići. Do jednog trenutka kada sam ja stvarno došao na dno, pa mogao bi reći i čak i materijalno, duhovno sigurno. I kako mi je majka išla u hodočašće u Međugorje, tog jednog trenutka, malo pre sam se sjetio tog u principu kako sam i počeo hodočastiti u Međugorje, ali možemo mi razgovarati i o Gospi, možda je još to preciznije i bolje. I onda sam se stvarno, došao sam do kraja i dobio sam tako tu jedan glas unutrašnji koji mi je dao nadu. I to je ono što ću sad ispričati. I tada u principu počima jedan novi život koji mi je Blažena Djevica Marija dala u srcu najprije mogućnost da se ja vratim tamo gdje ja pripadam. Mi svi znamo gdje pripadamo i tko smo mi. Ili bi bar morali znati to da bi nam bilo lakše živjeti i komunicirati. I naravno da se ne smijemo toga sramiti. Ja bih rekao, i što vama govorim, to govorim i sebi, trebali bi živjeti u istini. Znači, ako živimo u istini, onda se ja ne mora sramiti što sam ja rekao prije godinu dana. A mi znamo što je istina. Znači, mladi, stari, ja, svi mi bi trebali živjeti u istini, svjedočiti. Jako bitno. Istinu nećete naći u kafiću. Nema teorije. I takve navike je bolje skloniti. Bolje skloniti. Jer navike su općenito, osobito ako su loše, one vas uništavaju. Loša navika nije dobro. A dobra je navika ako svaki dan se obratimo Isusu kad ga sretnemo, kad s njim porazgovaramo jednu ili dvije riječi
sad pričam o vjeri, onda je to dobra navika. I ta navika će preći u rutinu, dobru, i onda nećete tražiti pomoć u kafiću, nego ćete stati ispred Isusa, ili Gospe, ili naših svetaca, ili Gospe Sinjske, i tražiti pomoć. Jer nam to i Biblija u principu dozvoljava. I to nam je dato. I dati su nam i sveci, i data nam je sveta ispovijed, sveta misa, svećenici na raspolaganju. Onda ćemo mi polako doći do istine i mi ćemo to početi živjeti. Ja sam otišao u Međugorje taj prvi put 1997. godine i naravno da to je bilo jedno iskustvo koje je ne mogu sad točno sjetiti emocija, ali bilo je pomišano. Znači bio je jedan koji je govorio što tamo ideš, nema tu ništa. I bio je jedan dio koji je tinja, koji im je dao nadu da sam na pravom mjestu. Dalje, znači ja tako probam vam reći što je meni bitno kroz priču. Znači kad osjetite u srcu istinu, nemojte misliti da to nije istina. Ne, to je istina. Znači to je nada, to je šansa, to je Duh Sveti koji nama svima daje šansu. A ako se bojite pod navodnicima, ne morate govoriti, čuvajte je za sebe, ali njegujte. Njeguje kroz osobni razgovor, kroz molitvu, kroz čitanje, kroz samoću, ako se možete umiriti, kroz svetu ispovijed, kroz misu, njeguj. Pa kad ojačaš, onda će dat Bog i Duh Sveti da možeš o tome i razgovarati. Ali vjerujem da glas koji dođe u srcu, on je istinit, on je živ. I otvorite se njemu. Nemojte da vas bude strah. Nemojte da vas bude strah da se mijenjate. To je problem. Problem su promjene. Mi nismo spremni da se mijenjamo. Nismo spremni da mijenjamo naše loše navike. Ispričavam se ako kažem krivo, ali čini mi se da se dosta psuje ovdje. Kao zna se psovati. Hajde ti promijeni to. Neka je to tako lagano. Stani tu ispred Isusa i zamoli ga da ti da snagu. I koliko puta ćeš to napraviti? Nema veze, naprava, svaki dan traži pomoć. Više se to i desiti onda. Ali nismo mi baš spremni mijenjati navike. Čak mi se usudio reći teološki, sve me ispravite poslije naši fratri. Židovi nisu htjeli mijenjati navike, bilo im je lipo. Zato su oni iz mog kuta laičkog, laika, osudili Isusa. Nisu oni htjeli mijenjati svoje navike, farizeji. Bilo je njima lipo. Šta će nama to? Zašto da se ja mijenjam? Kad je meni ugodno. A meni je lipo, ja imam 5 žena, imam danas ovoga, imam onoga, ja sam carnik, uzmem od naroda, a je narod neka crkava. Briga me. Ja vjerujem da jedan od razloga zašto su ga osudili je taj. Isus je došao na zemlju da napravi promjene. Da li smo mi spremni na promjene? To je strašno pitanje. I tek onda kad to shvatimo, treba krenuti. A to je katastrofa, jer znam po sebi. Jer je jako teško mijenjati navike. Dolazimo dalje na molitvu. Imamo svece, imamo crkvu, uvijek je otvorena, ne moramo biti ni u crkvi. Osobni razgovor. Znači, ja vam sa svim svojim grijesima i slabostima i da vam ne nabrajam, rekao sam vam to u uvodu, niti sam bolji, niti loši, vrlo vjerojatno sam loši od fratara. Vrlo vjerojatno smo mi slični, ali ono su ipak razina iznad, Bogu hvala. Ti si bio kometaš. Bogu hvala, imamo takve ljude, svece, inače će biti otišli uzore naše. Molitva i dnevni kontakt kroz, bar za početak, ja vam pričam iz svog osobnog iskustva, bar za početak, di si Isuse, kako si, šta ti radiš, di si moj anđeo, daš mu neko ime. Znamo svi da imamo našeg anđela, imamo naše svece, imamo Gospu Sinjsku, Blaženu Djevicu Mariju. Mislim da je to jedan strašno dobar početak, jedan dobar kontakt dnevni sa istinom.
Obrati se sa kratkim rečenicama i to nije teško. Puno teže je moli krunicu i stalno ponavljaš, nabrajaš. A ovako se uspije, to je ipak od srca i to je kratko. Teško mi je to govoriti, ali vjerujem da kad susretnete tako nekad vaše prijatelje ili poznanike i pozdrave vas sa nekim kratkim pozdravom, Bog žulim, gotovo, isto ti bude drago. A ponekad razgovaraš s nekim pola sata pa ti bude dosadno i oj, koja tlaka što sam stao s njim razgovarati. Ja nekako probam da taj jedan odnos sa Isusom i sa Gospom puno puta svedem dnevno u kratko obraćenje, jedno fino. A ako mi treba pomoći, onda svako 5 minuta zovem. Ali mislim da jedan taj dnevni kontakt, da je jako bitan da mi stvaramo navike da je Isus živ, da je on Bog i čovjek i da je bio na zemlji, da je on hodao, da je on uskrsnio. I u konačnici na sve to nisu da ga pretvaraju svećenici u Isusovo tijelo i krv. Jedan dnevni kontakt, mislim da je početak mijenjanja navika. I kad ti svaki dan njemu govoriš, ti odjedanput postaješ njegov prijatelj. Imao sam jednu priliku, ima tamo u Mišu, prije mosta Raspelo, i ja tako nekad znam reći, ti si Isuse, i onda mi sine pitao, kako ti to tada razgovaraš? Da razgovaram, kako ti razgovaraš sa svojim prijateljem? Normalno da on mene nije razumio. On je moj prijatelj. Bez obzira što sam ja griješan i što imam milion propusta i što ne slijedim ga o svemu što je on pričao i što bi on želio, ja ga smatram svojim prijateljem. I ja se njemu tako obratim. A vidit ćemo jednog dana je njemu to bilo drago ili nije. Ali ja vjerujem da kad ti kažeš tako nekom ti si prijatelj, da to ima čvrstoću. Jer u konačnici ne možeš ti svakom reći ti si prijatelj. Ima to jednu dubinu i sigurno da tako jedno obraćanje na o zemaljskoj razini da je dobro. Bar za mene. I ja sam se vraćao u Međugorje često, hodočastio i svaki put mi je isti osjećaj u Međugorju, radost i mir. Probam da se ispovjedim prije nego što krenem, a ako to nisam napravio prije polaska, onda se ispovjedim obavezno i da onako u jednom miru Božijem, u čistoći srca, da mogu slaviti Blaženu Djevicu Mariju i njezinog sina, a poslije ću vam ispričati kako sam došao preko Marije i do Isusa. Znači, ja vam pričam što ja osjećam, vrlo vjerojatno će možda frate reći, isto je malo... Ali okej, mi poštujemo njih i to je tako, ovo je svjedočanstvo. Kaže meni žena to, ne brinem se, ja sam navikao na to. I u Međugorje je svaki put isti osjećaj. I dobio sam u Međugorju osobno puno znakova i dobio sam puno puta glas u srcu i probam da to njegujem i da stvarno mogu reći jednog dana di si majko. Tamo malo mi je teže to reći, vrlo vjerovatno nemam baš dobro odnose, lakše mi je sa Isusom razgovarati, ali sa Marijom je malo teže, ali volio bih da jednog dana joj mogu reći di si majko. Volio bih to. Zašto bi to volio? Zato što držim da nitko ne voli kao majka. Znači, čača svaka čast. Sve to red. To je onako bi trebala biti jedna sigurnost, jedan autoritet, pukneš malo po glavi. Ali mama voli na drugi način. Mislim da je to nešto što mi jednostavno bi trebali shvatiti u obitelji, a to sam rekao malo pre apropo kupovanja, nitko ne voli kao mama, kupovala ne kupovala, a to isto je i Marija, naša majka, kraljica neba i zemlje, majka Isusova,
što više. I ko nam daje mogućnosti kako da dođemo do sina. Ako se vratimo na zemlju, ja često tako sebi postavljam stvari, ne razumijem, ne mogu shvatiti da volija bi. I onda, apropo Marije, se vratim, kad meni nešto moja majka kaže, Nedjeljka, jedan frater je bio Nedjeljka, jeste vi to? Nedjeljka, ne? Nekoga sam Nedjeljka, pa mi je asocirao na majku, ispričavam se. I kada meni moja Nedjeljka kaže, sine, daj, napravi mi to, a nema teorije, ja to ne napravim. Evo, znači, da ne znam šta je, ja uopće ne razmišljam. Ja za svoju majku napravim sve. Jer to je ljubav neograničena. Bez obzira što meni moja majka nije kupila bicikl. A to je i Marija. Znači, Mariju, onako malo bezobrazno ovozemaljski, trebamo točno iskoristiti da ona nas odvede do svog sina. Do sina. I niko ne pozna bolje sina od majke. I na zemlji. I ja sam podočastio i dan danas idem u Međugorje i zahvala sam Gospi na svemu što mi je dala. Dala mi je puno i sigurno da puno toga nisam ni zaslužio. Ali moram jasno želiti da to sve zaslužno sam dobio, a dugi je život ispred mene, pa ću ja se nadam truditi i ne zaboraviti vrijednost vjere i vrijednost svih darova koje sam dobio, a dobio sam ih od neba, od Isusa i Gospe, a u zadnje vrijeme nekako baš intenzivno osjećam i Duha Svetoga i to će poslije doći, to će biti zanimljivo fratima, jer ovako baš jedna zanimljiva iz Ivanića, to je baš ovako jedna zanimljiva istina, reću vam. To, ako zaboravim, molim vas, napomenite mi, to je bitno po pitanju Duha Svetoga. I ja sam tako stalno molja, a nešto je tu falilo. I ja sam došla do životnih problema koji sam shvatio da ja to ne mogu sam riješiti. I idem ja prema Isusu. Molim se ja Gospi, treba pomoć, treba ovo, treba ono. Tipično. I ja sam onda otišao kod časnog Zlatka, suca, 2002. godine. Nekako sam osjetio da, znači, malo prije sam to spomenuo, ja tako ponekad mi Bog da taj dar, osjetim to nešto u srcu i osjetio sam tako i veličasnog Zlatka, odnosno da će mi Isus pomoći preko njega. Da je to čovjek koji će mene povezati sa Isusom. I ja sam otišao kod veličasnoga, normalno htio sam silno da odem, brat mi je to sve preko veze, kod nas je sve preko veze. Iskoristio sam čovjeka zove. I inače, moj brat je teolog, svećenik i on je jedini bitan u mojoj obitelji. Znači ja kao sin mogu svoj 100 medalja, brate, slike stoji na zidovima. To je moja obitelj inače. Znači, jedina vrijednost prava je svećenik. To su vrijednosti u mojoj obitelji i neka budu tako, ja sam sretan. I da njemu Bog vjeruje da doživi stare dane u blizini Isusova i Gospe i Duha Svetoga. Neka bude glavni dajem u to. I gdje sam stao? I to je brat sreda, to sam mislio reći. Brat normalno preko crkvenih ovih zonja veličasnog, ja sam došao tamo i dobro. I veličasni je pričao što je pričao, ja sam ga pitao da ne idem u dubinu, međutim u jednom trenutku u svom srcu su mi prošli svi životni trenuci sretniji. Znači to je nešto nadnaravno. Ja sam se nakon malo pripao, znači nema tu vremena. I onda mi je jedan glas kao unutra mi je pomogao da shvatim da ništa nije bilo ljepše
je još od tog susreta sa Isusom? Preko Duha Svetoga i Veličasnoga. Znači ja sam točno osjetio jednu ljubav Duha Svetoga koji mi je rekao ništa nije vrijednije od ovoga. Ovo je najveća radost. Možeš ti osvojiti, ja sam osvajao trofeja, tako igrao sam tamo, sam bio nešto. Međutim, ta radost je bila puno veća i punija nego svi ti moji sretni trenuci životni koji sam ja imao, osobito sportski. I tu je krenulo i proročanstvo, koje danas ne trebamo spominjati, koji je Veličasni rekao, to je istina. Ali ja nisam vjerovao. I ja sam i zbog toga na televiziji rekao, to sam javno ispovjedio, da ispovjedam svoju slabu vjeru Isusu. Nisam vjerovao ni drugi ni treći put. Znači 3 puta nisam vjerovao. Zadnji put, kad sam imao priliku, je Veličasni rekao, pa ga neću više reklamirati. Ali vidite ako možete kod Veličasnoga, kod Isusa, gdje god nije uopće bitno ni tu kod naših vratara. Rekao je moj brat, ja isto se reći. Je isto, malo drugačije. Okej. I tada mi je malo potakao moju savjest, moju slabu vjeru i tako je to izašlo vanka. Rekao mi je, šta se brineš, rekao, što razmišljaš? Biće onako kako Isus rekao. Ja nisam nikada povjerovao. To je bilo možda 1 godinu dana prije nego smo osvojili medalju, koju je definitivno čuo sportsko. I od tog dana je preko Veličasnoga je nekako isišao Duh Sveti. I ja sam polako počeo spoznavati jedan novi život, jedne nove vrijednosti, uz Božji dar koji ja sigurno nisam zaslužio, mi je počeo me voditi u principu, nekako. I ja sam sa svim svojim slabostima to malo drži potegni, pa u kafić, pa nazad, pa u crkvu. I normalno da je ta neka sila duha me ipak nekako stalno me tjera prema istini, bez obzira što ja sam griješan čovjek i imam svoje slabosti, nevjera, sumnji i svega ostaloga. Međutim, tu se desio jedan kontakt jak i snaga Duha Svetoga i Isusa. Znači, tada sam u principu objedinio to nešto što je po meni potrebno da bi čovjek stvarno shvatio koliko mi ne možemo živjeti bez vjere. Koliko god mi se trudi da mi to izbjegavamo, jer je teško slijediti Isusa. Teško je slijediti. Puno je lakše biti nevjeran nego vjeran. I lakše je lagati nego govoriti istinu. Lakše je. Lakše je psovati nego prešutiti. Lakše je ogovarati nego ne ogovarati. I ja mu se zahvaljujem, ovdje Isus on sluša to sada, ja mu se zahvaljujem i još jedan put i molim ga normalno da mi pomogne da što duže budem u istini, da dočekam starost u istini. Ovako jedna slika, nisam to fra Filipu, nikada nisam ispričao, moj duhovnik. Kako bi ja volio da živim, a normalno pretpostavljam, kako mislim sebi dobro, onda i vama. Kad mi jednog dana ovako u slikama bude ovako na gužva gore i čekaš ti u redu. I ima takav, vidim tamo neki oblaci malo ovako i vidim kao jedna vrata, ali isto vrata prava. I ti gore Isusa stoji on i pita on za kartu. I sad kad vraćam se u bolnicu, teško, Bože dragi, nemaš vezu kako doći, ono svi preko reda idu, a ti čekaš. Dođe neki tvoj prijatelj, doktor, i prepozna, taj si ti onaj od Ante, dođi vamo. Kolika radost, kolika sreća. Ja bi tako volio. I često i molim tako i kažem mu, pomozi mi da me prepoznaš. Bilo bi odlično da on iz te mase ljudi koji čekaju ovako, vidi ovo je to sve, čeka, pa bit ću, tu ću vam. To je bilo izvrsno. To danas
smatram životnim uspjehom svojim. Znači, ako me Isus prepozna jednog dana i kaže, Babiću, izađi i da ako raširi ruke da mi kaže ti si prijatelju, to će biti moj uspjeh. Molim Boga da mi omogući da tako živim. Neće to biti lako. Međutim, imamo svetu ispovijed, svetu pričest, krizmanici Duha Svetoga, jako oružje protiv grijeha, protiv zla koje je prisutno na svakom kantonu. Molite i tražite. Ja vjerujem da će se dati. Bez obzira što mi mislili, što mi molili, što nama treba, vjerujem da Isus zna bolje što je nama potrebno, da je jednog dana raširio ruke i rekao, ti si prijatelju. Trebamo živjeti u istini, u nadi, vjerovati, truditi se da budemo bolji ljudi svaki dan i da i u mom slučaju taj mali dar vjere koji sam dobio besplatno, da ga podijelim, da ga dam i da budem primjer, iako to nije lako. Nije lako i velika je odgovornost, međutim imam obavezu da svjedočimo Isusa i našu vjeru. Znači, mi laici imamo obavezu. Ne možemo dijeliti blagoslov kao naši fratri, svećenici, ali imamo obavezu da svjedočimo djelima prije svega. Naša djela će pokazati tko smo mi i našu vjeru. Djela, a onda poslije riječima normalno. To govorim ja i sebi i vama. Došli smo mi u Poljsku. Rećemo malo na sport. Imamo mi milion problema u timu koja javnost normalno ne zna. Povreda, ja sam tek došao tamo i znam da to nije dobro. I nema šta. Ideš tamo, vjeruješ da će biti dobro. Znaš da je tamo negdje proročanstvo koje ja ne vjerujem ni oliko. Ni blizu. Znači, totalno sam racionalan i probam svojim snagama sve. Mladi, ne možete vašim snagama. Zapamtite to. Vi trebate raditi. Trebate učiti, trebate izvršavati vaše obaveze. Trebate poštivati svoje roditelje. Trebate sve raditi vrijednosti obiteljske, vjerske, domovinske, kako god. To ne smijemo nikad zaboraviti. Međutim, dođe trenutak kad ne ide. A ja sam ponovo bio tu slab i ja sam mislio ja ću to svojim znanjem, svojom rutinom, svojim neznanjem, svojim angažmanom. Ne ide to tako. Ne. Poznanje Boga je strašno oružje. Koliko god on nama tamo bio daleko, ali ako se mi njemu budemo obraćali često, budemo molili ga, razgovarali s njim kao s prijateljom, vidit ćeš ti kako će to biti drugačije. Pa će biti manje ljutnje, bit će više trpljenja, bit će manje svađe, pa ćeš navečer, evo mladi vama ću dati jedan izazov koji je jako težak, a vi ako mislite da pričam krivo, onda to radite. Navečer kad budete tamo gledali televiziju, zagrlite oca ili majku. Ništa ne morate govoriti. Zagrli svoju majku ili svog oca. Pa ćeš vidjeti što će se desiti. A ako vi mislite da je to bez veze, onda to radi. Pa ćeš vidjeti u principu kako je to teško. A bit će roditelj sretan. I daćeš mu snagu i smisao. Samo za ti jedni kontakt ili im stavimo ruku, zagrli, ne možeš šta reći. Pa ćeš vidjeti kako se čuda događaju. Čuda su moguće. Itekako. Da ne govorim muž, supruzi ili obrnuto. Ja isto imam problema kao i vi. Uvijek nikad nemaš vremena, umoran sam, pusti me na miru. I milion problema. Fizički kontakt vjerujem da je od Boga dat. I moramo ga koristiti. Fizički kontakt. Skupite snagu, vjeru, ljubav i večer zagrli
oca. Pa ćeš vidjeti. I dolazi ta ključna utakmica, mi smo već gotovi. Ivanić grad. Ivanić grad. Nismo još otišli u Poljsku. Nisi još Vraćamo se nazad. Sa autobusom. Ovo je jako bitno, ovdje iz mog kuta, ja sam laik, se radi o Božijem blagoslovu i Duhu Svetom. A reću vam kako. Mi imamo običaj u reprezentaciji prije da idemo na blagoslov, to je tako jedna tradicija. Mi idemo, većinu idu svi u crkvu, neko više, neko manje i jedno ozračje je pozitivno u hrvatskoj reprezentaciji. Ja sam želio da ne idemo kod biskupa, inače uvijek je to kao hrvatska reprezentacija pa se slikavamo sa biskupima nešto važno. Ja nisam to htio sam da odemo onako ponizno u miru i da nama ne treba nešto veliko, da se nam tamo slikavaju i da, ja sam to ako sebi malo zločasto rekao, da dajemo čast biskupima. Ne, da ćemo običnom svećeniku čast na župi, ako je to već čast. Ja lijepo sam dao zadatak svojima u mojoj službi, da nam prilaze na put, da nam tamo nađu mjesta i da idemo na blagoslov, idemo na svetu misu. I dobro. Nevjerovatno jako, to je tipična ona sila Duha Svetoga koja se desila, došao je svećenik i on im rekao tko je tu, predstavio nas je i počeo moliti Oče naš. I u tom trenutku kad je on, mi smo bili u prvi redovima, ljudi su bili ovako iza nas, ako hoće možete to predoći kada ja imam tamo oči nazad i vidim nazad tamo, u mom srcu sam osjetio kako se crkva puni tipično iz Biblije, kao kažu kad je Isus spustio Duha Svetoga na svoje apostole, kao napunilo se jaki vjetar ili kako je već bilo u Bibliji. Ispunila se prostorija Duhom Svetim. Tako je, ona je kao da neko sad to pumpa pumpom, ja vidim i osjećam u srcu kako od nad crkve ljudi mole jako i kako se crkva puni. 1.000%, mogu me zatvoriti, mogu me ubiti. To je Duh Sveti. Znači, narod je tako počeo moliti da je to nevjerovatno. Znači, sad pričamo o snazi molitve i ja vas molim da se sjetite koji put hrvatske reprezentacije i mene, jer imat ću ja problema, tek sam počeo. I bio bi vam zahvalan, ako se koji put sjetite kroz riječ samo, za hrvatsku reprezentaciju, za naše igrače, bio bi vam stvarno zahvalan, a vi ste napravili dobro djelo u svakom slučaju. Osjetio sam strašan jedan val zraka i crkva se ispunila. I osjetio sam jednu abnormalnu radost u srcu, neobjašnjivo. To se osjeti kad je sveta pričest, kad nisi u grijehu, kad napraviš dobro djelo, nama je Bog dao savjest i mi znamo kad je dobro, kad je loše. Ali takvi osjećaj se možeš ih osjetiti poslije ispovjedi, poslije svete pričesti, u nekim tih situacijama kada je čovjek ispunjen Duhom Sveti i ti čuješ da je srce radosno. I ne možeš ti pobjeći od toga, možeš ti govoriti nije to ono, to je Duh Sveti. On ti daje znak, on ti daje sreću i daje ti radost. Pitaj li ćeš da ti prihvatiti. I ćeš da ti pravi luda, nije to. A onda kad nekoga zaboli, Bože pomozi. To je Duh Sveti. Bog nam daje to na dar. I kao jedan put istine život, je tako. I mi smo krenuli sa tako jednim stvarno blagoslovom velikim u Poljsku. Bez obzira da mi nismo osvojili, da smo mi završili 100. u Poljskoj. Ja znam da je tada narod od srca molio za Hrvatsku. Osjetio sam to. I svećenik naravno na čelu. Osjetio sam veliku prisutnost Duha Svetoga na misi. I sad smo mi otišli u Poljsku. Stvarno smo otišli sa jednim blagoslovom, velikim blagoslovom. I još jedna važna stvar, što nije bila moja inicijativa, nego je bila inicijativa od Domagoja Duvnjaka, a vi znate tko je on. Da. Ali on me prati, ovo je uspjeh. Domagoj je poslije svete mise uzela broj časne u Ivaniću i idući dan je
broj svećenika i zakazuje svetu ispovijed. Znači, to je fantastično, to je nešto što ja nikad ne zaboravim u svom životu. I baš bilo mi malo neugodno, pošto ja tamo znam nekad pričati od vjeri, nešto se tamo kao pravim, a nisam to napravio. Zato treba biti ponizan i skroman i u miru Božijem. Znači, Dule, naš mi ga zovemo Dule Duvnjak, je nama osigurao, znači rezervirao ili ne znam nija kako organizirao svetu ispovijed prije odlaska. Ja rekao, Dule, svaka čast, nema šta, ti sam se nije ovaj sjetio. I mi smo počeli nas 10-12, nije išao cijeli tim, otišli smo sa svetom ispovijed, sa pričesti na Tuhnić. Znači, ponovit ću još jedan put, bez obzira i da sutra ja ne budem izbornik i da što god bude, to je ispravno. Mi smo krenuli na posao ujutru, prekrstili smo se, Bože pomozi. Nemojte to zaboraviti slučajno. Ma svako jutro, Bože pomozi. Ja kažem, pošalji Gospodine duha svoga, jer noćeš lice zemlje i moje duše. Svako jutro, pa vidit ćemo. Kome će da zavi. Znači, treba početi radni dan sa Isusom, sa prijateljem i završi ga. Pa nema ništa bolje. Još ako možete se probuditi, otići na svetu misu, pomoliti bilo što, a to je blagoslov. Doće to prije ili poslije. Ti plodovi, kad posijete dobro, žeće se to u radosti 100%. Iako to trenutačno ne izgleda tako, ali izgleda, to je ispravno. To je ispravno. I to smo osjetili puno puta, iako ja ujutro nisam toliko čvrsti vjernik i jak i kad ideš na svetu misu ujutro bez posla u 6 ili 7 sati, kad se pričestiš, kad ti je duša čista, pa cijeli dan si sretan. Ti si cijeli dan sretan i radostan. Pa zašto ne onda? Što nas priječa da budemo radosni? Kafić i novine. Ja kažem da siju kulturu zla, smrti. To treba izbjegavati sve. Treba doći na misu 7 sati ujutro. Pomoli se odoliko. Zahvalite i traži pomoć, a god. I jedno i drugo. Pričesti se i onda otići u školu. Pa će biti plodova. Biće plodova. Biti će plodova, 100%. Došla je ta utakmica sa Poljskom i jasno da smo mi bili u hendikepu. Izgubili smo i da generalno nije ostalo nikakve šanse. Moj cilj i mog tima je bio jasan. Želimo pobijediti jedan razlike, zbog čega? Jer ako možemo pobijediti ispred 15.000 ljudi, navijača, jedan dobar tim, odličan, možda čak i bolji od nas, onda mi imamo budućnost, bez obzira da li ja bio izbornik ili ne. Znači onda mi imamo tim koji će osvojiti medalju, će biti uspješan za godinu, 2, 3 ili 5, nije ni bitno. I želio sam jako da pobjedimo, međutim nisam vjerovao ja. Osobito nisam vjerovao da će osvojiti medalju za Hrvatsku koje je bilo prvačanstvo. Ni blizu. Zato sam to sve rekao na televiziji, rekao sam istinu. I mi smo se pripremali dobro i došli smo u dvoranu. Prvi preduvjet je bio da Norveška pobjedi Francusku, da bi mi uopće došli u priliku da igramo. Niko ništa ne govori u slačionicu i Norvežani pobjedili stvarno. I čuo sam jednog igrača, ne znam dan danas ko je to rekao, bio sam tamo blizu na vratima, i kaže, on mi rekao, još je ostalo da mi napravimo naše. I oni se skidaju, rade svoju rutinu kao svaki put, i otišli su vanka na zagrijanje. Ja sam bio sa Balićem, našim Ivanom, na vratima. Ivano mi kaže, samo da je nekako stisnem prvo vrijeme da bude za nas 4-5 da se prepadnu. To su bile njegove riječi. Ja normalno tada nisam vjerovao i to mi je bila muka i slušat. I rekao sam, Ivano, pusti me na miru da ih nekako pobjediti, da razlike, da idemo čapama. I da pobjedimo jaki tim ispred 15.000 ljudi, nije to lako. Nije to lako. Nikako. I dobro, počela je utakmica, mi igramo dobro, imamo dominaciju, ja kao izbornik, trener bolje. Osjećam tamo jednu dobru kontrolu, ali ne razmišljam ja uopće ni o prolazu, nego svaka druga utakmica. I onda je završilo prvo podvrijeme, mi smo imali dobru kontrolu, sad ću pričati malo u sportskom žargonu, imali smo dobru kontrolu i osjetio sam ponovo to nešto čudno što tako možda vrlo vjerojatno svi treneri osjete to malo drugačije. Znači ja sam točno osjetio
oni ulaze u slačionicu. Doslovno jedan jak, kao korak vojske koja pobjeđuje, kaže Gibboni. Takav korak. Znači oni su bili jako fokusirani, koncentrirani, imali su onaj blagoslov Božji, imali su mir, a jako želju za pobjedom. Znači to je jedno stanje koje trener jako teško postiže u sportu. Ja sam to, sad sam to napisao tamo na zidu, hladni i opasni. Znači to je stanje da ti imaš kontrolu nad svojom glavom, nad tijelom, što trebaš raditi, koji su ti zadaci, a opasan si da si spreman sve napraviti. Oni su bili takvi, a mirni, bez emocija, nevjerojatno nešto, bez emocija. Znači oni nisu pokazivali uopće emocije. Ušli su unutra u slačionicu, čvrsta koraka i spremni da pobjede. Ja to danas znam, nisam tada to tamo ni razmišljao. Ja sam ukazao na neke probleme, imamo novu jednu tehnologiju, otkriću vam pa evo da znate, znači imamo snimatelja koji snimi prvih 10 ili 15 napada od protivnika, ovi koji su sport, oni će to razumjeti. Znači, protivnik u principu vam uvijek igra, ili ono što radi najbolje, uvijek igra u 10 ili 15 ovih napada. Isto tako i obrana. Ja kažem svom tom tehničaru da snimi i to traje samo 10 ili 12 sekundi, znači nego da on ne snima cijeli napad, nego kad krene akcija i stop. I to traje 10 sekundi. I mi smo to, znači, izvadili i sad mi kad dođemo u slačionicu, upali se projektor i mi odmah gledamo kako igramo. Ti su problemi, šta trebamo, znači oni šute, ja uzmem i pričam, trebamo to, i okej. I tada je prvi put rekao, naši su neko, imamo ih. To je nakon sportski žargon. I oni su ponovo izašli kako su ušli. Znači, bez ikakve euforije, ja to ne bi mogao zaustaviti. Da su oni takvi bili 100%. Međutim, oni nisu to. To je napravio za mene Duh Sveti. On ih je stabilizirao nevjerovatno. I oni su izašli vanka i mi smo počeli igrati nevjerovatno. Znači, ja bih volio reći, možete me vi slobodno ispraviti, fratri, kad pričamo o čudu, pričamo nešto što se ne može objasniti. Znači, medicinski ne možeš objasniti nešto. Onda čudo nije neko napravio. Neko mora napraviti čudo. To je za mene čudo. I tako je u sportu. Znači, ako se nikad u sportu nije desilo da je u rukometu domaćin izgubio 15 razlike na svom terenu, onda je to čudo. To nije rezultat koji se dođe svaki dan. Ne ozdravi, ne znam ko na pamet, Ive Pavče svaki dan netko. I tada puša gdje on hoće. Duh Sveti napravi kako on hoće. A ne kako bi mi želili. Znači, definitivno sportsko čudo, iz kojeg razloga? Racionalno, jer to se nikad prije nije desilo. A za mene, kao kršćanina i čovjeka koji je proživljavao to sve, apropo proročanstva i svih ostalih stvari koje se događali, to je Duh Sveti. Je nadahnio, nije Duh Sveti dao golove. I nije on tamo trčan i borio se. On je nadahnio naše igrače. Ja to kažem, ako ne riješim četvrti dar Duha Svetoga, jakost. Sam dobro rekao? Znam nešto. Ljubav je jak. Dao je jakost. To je jedno. A drugo, Poljacima, odnosno protivničkoj momčadi, nije dao vjeru. Odnosno, oni nisu imali vjeru u jakost. Jer da su oni imali tu jakost koju smo imali mi, ta sila bi se sudarila. I onda bi to bilo 1, 2, 3 ili 5 razlike. Ali ne bi bilo 15. Međutim, protivnik se povukao. On se jednostavno prepao te sile koja je udarila na njih. Da ne spominjemo Domovinski rat. Da ne spominjemo Davida i Golijata. Kako je on može pobijediti njega? Kad je ovoliki mali, sada on pobjedi, ne znam, Fra Filipa, pa kako će ga pobijediti? Nemoj me, molim. Ne može naravnim putem. Imamo puno priča i čudesa o Bibliji, Bogu hvala, koji nam govore da jednostavno čudesa postoje i danas se događaju. Pitanje da li mi želimo to vjerovati i od koga su čudesa. Jesu li ono od Isusa Krista ili od neke druge sile. Sportsko čudo definitivno.
Normalno da sam ja rekao da je to Božje čudo i normalno je to, ako iko išta razumije, da se desilo sportsko čudo. To je čudo sportsko. To je 100%. Ja to duboko vjerujem. Zašto sam ja kao trener počašćen i zašto je hrvatska reprezentacija počašćena sa tako velikim darom, tako jednim velikim nadahnućem, to je misterij, to ćemo znati jednog dana. I ne treba ni razmišljati o tome. Ne treba se zahvaliti Bogu, a ne se rugati. Treba se zahvaliti na tome. Na svemu se treba zahvaliti. Kad zatvori vrata, otvori prozor. Zahvali se uvijek. I bolest je teška, i smrt je teška, sve to teško. Zahvali se. Bog dao, Bog uzeo. Ima tamo naš čitanje Bogu Božje, caru carevo. Zahvali se treba uvijek. I ja vam se zahvaljujem svaki dan. Svaki dan se zahvalim. I ponekad mi pitam nešto. Čisto da ostanemo u kontaktu. I mi smo to pobijedili, normalno je to bila senzacija, vidjeli smo jednu slabiju utakmicu protiv Španjolaca. Oni su dobri i nije to bilo lako igrati, potrošili smo puno emocija i nismo baš imali dan, nismo imali najbolju izgledu. Došla je Norveška, koja je igrala jak jedan turnir, izvrstan. Prije nas je pobijedila Hrvatsku, pobijedila je Francusku i pobijedila je domaćina Poljskog. Sa Njemcima su igrali polufinale, koji su poslije bili prvaci Europe. Imali su 2 puta u produžecima šansu da pobjede, nisu uspjeli, znači jedan jako dobar tim, odličan. Bogu hvala, mi smo pobjedili, osvojili smo medalju. I u principu, proročanstvo koje se desilo iz 2002. godine se ostvarilo. Šta je čudo? Ja svaki dan o tome intenzivno razmišljam, ne mogu tamo stići. Rekao bi da je i Božje čudo što sam ja tu s vama, jedan tako griješnik. Ja sam inače, da bi vi shvatili da su čuda moguća u životu, da je Bog daje. Ja sam prodavao auta još uvijek, to je prošlo, ja mislim, 7 ili 8 godina. Radio sam i u MZ-u trgovačkom centru. Znači nisam ja bio trener. Recimo, to je ovako zanimljivo. Mi sam vam pričali o svom životu, svako od nas ima neku životnu priču, ali moja životna priča koja je povezana sa sportom direktno, što sam ja tu s vama, je definitivno Božje delo. Nema s tim veze. Vjerujte vi šta ja vama kažem. Znači ja radim svaki dan, morate raditi, ali stvari koje se događaju su davno bile rečene. Nisam ja to puno utjecao. 100%. Znači ja sam još uvijek, mislim, 2007. godine sam radio, prodavao sam auta. Nisam ni volio rukomet. Meni se rukomet gadija. Nisam ni želio biti rukometnu loptu. I onda Božje čudo, i nakon tu upisao sam fakultet, padobranac, što kažu u crkvi, padobranac, sad ne znam, ja postaje svećenik u 37. godine. Jer tako sam i ja postao padobranac, upišem fakultet, nisam nikad volio učiti. I jedan postaje rukometni trener. Pa nema to veze. Nema veze to. I ja sam završio školu i jedanput sam postao trener i Bog mi da tu radost i križ. Nemojte zaboraviti, treba nositi križ. Znači, ja ću vam reći, Bog je dao jedno, a daje drugo, daje kuš. Ja, kad ste tamo reprezentacija, ponekad i ovako osobno životu, intimno ću vam to reći, najveći problem hrvatskog izbornika je osjećaj krivnje. Znači, vi kad gledate televiziju, vi svi očekujete da Hrvatska pobjedi. I gledate mene. Moj babić. Šta hoćeš, ti si izbornik. Izvoli pobjediti. Ja vas se svako jutro budim za 4,5 milijuna Hrvata koji očekuju da Hrvatska pobjedi. Ja volim kad Hrvatska pobjedi. Eto vidim, I naravno da idem s tim i spavat, jer od mene se očekuje da pobjeđujemo. A ja to baš ne mogu svojim silama, a možda ni ne znam. I možda nema mogućnosti milion faktora. Znači, imate jedan stalno osjećaj krivnje da zbog vašeg neznanja ili kompetencije će Hrvatska propast. Imate osjećaj da stalno griješite, da niste uspješni, svašta vas proganja u glavi
I to je jedan moj veliki problem, je osjećaj krivnje. I normalno odmah se sjetiš, Bože dragi, tamo će mi napast majku, ću brata, gotovo je sve. Šta radiš, boljića doma? Što to treba? Međutim, to je taj križ, naš životni, Bog nam dao mogućnost, tamo te postavio, onda mi ja nekad kažem, sad kad sam lipo tu postavio, sad mi lipo pomozi. I završit ću ovako s jednom anegdotom, koja je povezana sa mojom sumnjom, sa vjerom, sa osobnim kontaktom. Imam ovako jedan mali križ sa sobom. Prvi put kad sam došao u reprezentaciju, to je bilo 2009. godine, lažem, ne. Došao sam 2009. ali 2010. sam postao suradnik prvi od oružja. I ja sam uzeo taj jedan križ kojeg stalno nosim sa sobom i zalipim ga na zid, da ga vidim, ne zaboravim. Sad nešto drugo. Da se ja vratim tamo mom izvoru, mom prijatelju, iz te moje slabosti, da ja njega zalipim točno ovako kako mi je tu krevet, da mi tamo stoji na zid da ga vidim. Ne zaboravim ja ovdje, ima puno važnijih stvari od Isusa. Ili šik. I došao je taj jedan krizni moment, sumnjem normalno moje i tih milion pitanja i točno mi je došlo, onako malo bezobrazno, ono ljudski, ispovjedio sam to. I tako, bez vjere, ležao sam, ako sam ne gledao, onako malo ljut, razočaran i apropo toga svega, i onda sam došao, onako ljutito sam ga skinio sa zida, uzeo sam križ, stavio sam ga pored sebe i rekao sam mu doslovno, sad ili nikad, pomaži. Onako, baš bez veze sam mu to rekao. I bezobrazno ispovjedio sam to, tako ne treba razgovarati, ali ja tada to govori i tako i vjeru i nevjeru i oholost i svašta to govori. I rekao sam mu baš to otvorena srca, baš mi je trebala pomoć, nema ko. To je ono što pričam. Isus mora biti u centru našeg života. Bez obzira je se naše želje ostvaruju ili ne. On mora biti u centru našeg života. Kroz dnevno obraćanje, kroz svetu misu, nadu, pa u konačnici imamo život vječni, koji nam je zagarantiran njegovim uskrsnućem. I uzeo sam ga pored sebe, rekao sam što sam rekao i onda sam shvatio da to nije baš dobro obraćanje, iako sam ga malo pomazio. Rekao sam oprosti, ali možda bi to reći. Znači, tako jedan odnos, rekao sam žaka ti si lud. Evo, iskreno vam pričam i ne sramim se toga, mogu ja to reći i pred milion ljudi. Govorim istinu, u konačnici. Pričam istinu. I pomazio sam ga i tu smo se pomirili. Evo, i mi smo osvojili medalju. Ja sam svjedočio, nadam se da sam rekao istinu, da sam rekao sam od srca ono što sam vjerovao, da je to Božje čudo, zahvalio sam se javno i ispovjedio svoju slabu vjeru. Jer nisam vjerovao. Ostvarili smo svi zajedno još jedan veliki rezultat za našu domovinu. Jako sam sretan i ponosan što će Hrvatska u rukometu biti na olimpijadi. Vjerujem da je to velika čast i nadam se da kad budete gledali televiziju, da nećete biti tužni. Bravo gospođo, tako. A neće biti loše da kroz jednu kratku molitvu da kažete za Hrvatsku malo. I ja, ako mogu birati, da vi zazovite lipo Duha Svetoga meni za mudrost, a igračima za jakost. A za sve nas, strah Božji, da mi ostanemo lipo u kontaktu sa Bogom. Ja vam se zahvaljujem na svemu. Hvala našem dragom prijatelju Željki. Sada slijedi glazbeni dio. Nakon toga oni koji žele moći će gospodinu Babiću postaviti koje pitanje. Ali ne dugo.
Naravno, i slikat se, da. Posebno flamaši, na kraju nemojte pobići, imat ćemo jednu zajednu fotografiju.